sam sretan što se nalazimo u ovolikom broju u jednom ovakvom prostoru i jednim povodom koji je zaista izvanredan, koji nije svakodnevan, svakovečernji, koji možda se doživi jedan put u životu. Dragi prijatelji, mi svi ovdje dišemo jednim duhom, jednim dahom, dahom našeg velikog prijatelja, velikog čovjeka, čovjeka koji izrasao iz ovog ozračja, mi se u njega vratio, ali samo fizički. Njegove pjesme koje on zapisao tijekom svoga života, koje on skladao, koje on zabilježio, koje on memorirao, koje on zaustavio u vremenu, njegove pjesme su zapravo ono što je ostalo od njega svega skupa. I to je zaista bio čovjek koji je svoj život obilježio u opću korist. Dragi prijatelji, mi se nalazimo u konobi. U konobi obitelji Vradanić, ali to su sve naše konobe. To su svi naši prostori u kojima se okupljamo od pamti vijeka, koje smo i sagradili zato da se okupljamo, ne da čuvamo neke stvari, ne da tu držimo nekakve namirnice ili vino ili ne znam što. Jer i vino je dio nas. I svakova stvar oko nas, sve ove bače, sve ovi mjehovi, sve ove grede, sve ove požutili i potamnjeli zidovi, oni su svi živi. Oni svi govore jednim istim jezikom. To nije jezik riječi konvencionalnih kojima sada ja govorim. To je jezik života, jezik ambijenta, jezik onoga što nas je iznjedrilo i čemu je pripadao i čemu i danas pripada, dragi naš prijatelje, Ljubo Stipišić Delmata. Mene je drago da ovdje mogu pozdraviti njegovu suprugu Natašu i njegovog sina Zlatana. Mene je drago da svih vas ovdje mogu pozdraviti, jer svi smo mi zapravo njegova djeca. On svima nama naš zajednički čača. I to nije patetično kad kažem, nemojte to shvatiti patetično, nego to shvatite kao ono što zaista jest. Zagledajte se malo u sebe, ko što se ono on znao kad bi govorio stihove pa zatvorenih očiju govoriti, tako i vi pokušajte zažmiriti, zatvoriti i za spuštenje trepavica, što bi rekao naš Krančević. Dakle, pokušajte zamisliti tog čovjeka i pokušajte zamisliti sve to što je ono pisivo, sve što to iznjeno navidjelo, što mi zapravo poznajemo. Ali on je imao način i glas da to kaže, da govori u ime svih nas, da nas svih zastupa pred onim što je stvarnost. Ovo je ambijent za koji kažu da je jedan od bitnih, značajnih, i ja to kažem isto, bitnih, značajnih prostora mediteranskog mikrosvijeta. Ovo je prostor u kojem smo se odvojili, ovo je prostor u kojem živimo, u kojem pjevamo, u kojem ljubujemo, u kojem pijemo na koncu konca, u kojem jedemo, mezimo, kako bi se to reklo, ali u kojem zapravo smo svi jedno. I svi smo zapravo u nečemu što je zajednica, ajde pomiješano, ajde ono bodlerovski kazati, gdje je pomiješana poezija i vino, poezija i piće, ali vrlo nudi, poeziji, diveri i tako dalje, što je sve Bodler zapisao. A to je isto Mediteran, to je isto naše ozračje, to je isto ono što nas svih drži, što nas daje krila, što nas veze za ovo tlo i što nas zaista izjednačuje i pred životom i pred smrću. Dragi prijatelji, možda previše govorim, ali htio bih vam zapravo reći da su ovo značajne stvari. Da ovo nije, evo tu slučajno smo se sreli pa ćemo sad popis zagangati ili zapjevati ili ne znam šta, pa klapu pustiti i tako dalje, nego ćemo zapravo biti u jednom zajedništvu koje od pamti vijeka, koje nas drži, koje nas nosi, koje nas uzdiže. A sve kod skupno tome zajednički nazivnik, kad bismo stavili crtu, i smo svega podvukli nešto, bilo bi ime povečeras našeg dragog prijatelja Ljube Stipišića Delmate. Ljube Stipišića koji je prepoznao mnoge stvari od pamtivijeka, koji je prepoznao stvari od iskona,
koji je znao to obličiti u nešto što je umjetnost na nasve, koji je znao prepoznati sve te iskone naše, koji je znao ne samo sam skladati, što je često radio, nego i prepoznati u segmentima ili u cijelosti pojedine pjesme, pojedine napjeve koje je oteo zaboravu. I koje mi danas pjevamo, pa i ove koje su sada te djevojke pjevali, ja ne znam da li je potpis njihov kao obrađivača, kao skladatelja, kao čovjeka koji ih je iznio na vidjelo, da li je tu sve potpisao Ljubo, ali kao da jest. Jer on je dio jedne velike obitelji klapskog svijeta, kojemu svi mi pripadamo bez obzira pjevali, bez obzira pisali, bez obzira skladali, bez obzira to slušali. Neću dugo duljiti, mi se zaista nalazimo u jednom lijepom trenutku koji nas okuplja, koji nas čini velikima i većima nego što mislimo da jesmo. Mi smo dio nečeg što je veliko i što je zapisano za sve vijeke i vjekova. Amen. U veliku kajdanku života, u nešto što ne prolazi. A svemu tome je kumovao, pa i značajno svojim udjelom pridonio naš veliki Dermata.